Dobar dan. Srdačno se zahvaljujem medijima na odazivu na današnju izvanrednu tiskovnu konferenciju. Krenut ćemo odmah konkretno. Mislim, prvo ću predstaviti prisutne. Boris Termotić, Danijela Lamot, ja sam Aleksej Orel i Ivana Nataša Turković. Od nas četvoro, troje smo ovdje tuženih od strane tvrtke Hotel Valkane. Pa krenimo redom. Zašto je bitno naglasiti da smo tuženi, ćete shvatiti iz samoga teksta. Mi smo intenzivno radili na analizi spisa pretvorbe i privatizacije područja Lungomara i ostalih područja. Slijedom svega navedenog, 26. srpnja 2022. godine smo podnijeli prijavu DORH-u. Na naše veliko zadovoljstvo, na prijedlog Republike Hrvatske, u svojstvu podnositeljice zahtjeva od 17.1.2023. godine pokrenut je postupak za mirno rješenje spora u kojem je protustranka Hotel Valkane. Radi se o 13 čestica šumskog područja Lungomara u ukupnoj veličini od 80.212 metara četvornih. Osim ovoga što se traži povrat države za čestice šume na zoni Lungomare, iz spisa je vidljivo i neupitno da će Republika Hrvatska trebati zatražiti i vlasništvo nad česticama u kampu Pomer te Valbonaša. To su još dva dijela ogromnih dijelova zemljišta iz pretvorbe Giulio Revelante, kasnije Istra Cementa, današnjih subtvrtki, Istra Valmax Nekretnine, Hotel Valkane, Valbonaša d.o.o., Kamp Banjole i tako dalje, a sve što je stečeno u ovom trenutku, nakon svega što smo proučili, možemo reći, potpuno nelegalno i nelegitimno. Sad ćemo se dotaknuti SRC-a Valkane. Znači, ove čestice okružuju sada od strane DORH-a sam sportsko-rekreativni centar. Isključeno je od svih jedino čestica na kojoj je pročistač. Pročistač je prvotno građen 87. godine, širen 2003. Imamo vrlo, vrlo upitne kasnije ugovore od Herkulane, na čemu ćemo intenzivno, naša radna grupa će intenzivno surađivati predstavnici grada kako bi utvrdili sve činjenice zemljišta pročistača, a i samoga SRC Valkane. Ovdje isto u svim tim radnjama postoji opravdana sumnja za kriminalne radnje, što ćemo naknadno još istražiti. Grad je rekao da će nam otvoriti sve arhive i sva vrata kako bi mogli vratiti u vlasništvo grada zemljište pročistača i sportsko-rekreativni centar Valkan. Jedna od stvari koju bi pozvali grad Pulu na ovome mjestu danas i sada je ukazati im ponovno na činjenicu o kojoj govorimo od prvoga dana, a to je da na Valkanama postoje dva nogometna terena. Jedan koji je pomoćni, koji nikada ne bi trebao biti glavni, i drugi koji je glavni. Grad Pula ima priliku vratiti u vlasništvo glavni teren. Stoga ćemo ih pozvati, slijedom svega, da stave izvan snage UP Lungomare, pričekaju da završe sve sporne radnje koje se tiču ovoga područja, da se to jednom za svagda raščisti i onda da se nastavi sa eventualnim širenjem pomoćnog u glavni teren. Tamo su dva terena, ponovimo, glavni je natjecateljskih dimenzija sa mogućnošću izgradnje velikih tribina. Dakle, tražimo od grada, zaustavite UP Lungomare, stavite ga van snage, imajte te političke hrabrosti, jer će to biti u konačnici vaše.
Nakon toga samo bih podsjetio da je tvrtka Hotel Volcane, čiji je direktor Stevan Mujđa, istaknuti pulski SDP-ovac i njihov donator, a u vlasništvu su medijskog tajkuna iz Srbije Dragana Šolaka, koji je između ostalog vlasnik N1 televizije i Nove TV, te u oko brojnim medijima kojima su se odazvali, poglavito zahvaljujemo ovim televizijama što su došli. Ono na čemu sada intenzivno radimo, što će se dogoditi u nekoliko idućih dana, su dopuna kaznenih prijava DORH-u. Analizirali smo svu kompleksnu dokumentaciju postupka pretvorbe i privatizacije od 90. do 95. za što smo već i podnijeli početnu prijavu. Ono što možemo danas reći kao činjenicu, kao istinu, je da su 18.5.1995. krivotvorili rješenje o iskazu nekretnina. Te se upisali kasnije na zemljišta temeljem krivotvorenog rješenja. U ovome trenutku znamo koje osobe su uključene u to. To je bio tadašnji predsjednik Fonda za privatizaciju Penić, za kojeg se vezuju brojne afere iz privatizacijskog doba, a možda još i zanimljivija osoba je potpredsjednik fonda, gospodin Weiss. Ono što je ovako mi građani volimo vidjeti čudnim, da gospodin Weiss nakon privatizacije postaje članom uprave Istra Cementa, te je njihov likvidator. Još jedna od stvari je, 10 godina se nisu upisivali na zemljišta, čekali su. Međutim, sve ovo što je temeljeno na kaznenim djelima mogli su čekati i puno duže. Ja vjerujem da će ruku pravde ipak dočekati. Ja mislim da sam ovako ukratko rekao sve što je bitno, a želio bih još jednom naglasiti. Očekujemo potpunu suradnju od grada Pule da otvori sve svoje arhive kako bi temeljem svih dokumenata koje smo mi prikupili mogli ići u povrat zemljišta sportsko-rekreativnog centra Volcane i samoga pročistača. Naglasit ću još jednom da se ne radi samo o Lungomaru, radi se sigurno ovim krivotvorenjem o česticama u Valbonaši, u česticama u kampu Banjole. Ono što nismo stigli uopće se dotaknuti, istražiti, a u onom krivotvorenom rješenju i ulaze tri stana. Međutim, u nekakvim kasnim podjelama tvrtki nalazi se 80 stanova. Za sada nismo stigli zagrebati duboko u problematiku tih 80 još i stanova, čije vjero možda je legitimno, ali koliko mi za sad na prvu vidimo, nije.